U današnjem podcastu malo ćemo predstaviti lokalnu akcijsku grupu, široj javnosti poznatu kao Lag Lika. Moji gosti su novopečeni predsjednik Laga Lika Mile Milković, i voditeljica Laga Lika Ivana Stačević-Alešković. U pravu sam, tako, dobar dan, lijepo pozdrav. Ajmo možda, Ivana, odmah od onog osnovnog malo da naše gledatelje podsjetimo što je uopće lokalna akcijska grupa i cijeli taj sustav, to nije lička izmišljotina, to je dakle na razini Hrvatske. To je zapravo na razini Europe. Znači, lokalne akcijske grupe u Hrvatskoj, one su organizirane kao udruge i znači one funkcioniraju po lider pristupu, od kojih je jedno od glavnih zapravo načela pristup odozdo prema gore. Dakle, lokalni dionici zapravo prate potrebe područja, najbolje znaju koje su to potrebe područja, a oni se zapravo sastaju, razgovaraju o tome što je potrebno razvijati, koji su problemi, koji su ciljevi koje je potrebno postići i zapravo mi to sve oblikujemo u lokalnu razvojnu strategiju temeljem koje onda dalje djelujemo. Što se tiče konkretno Laga Lika, osnovan je 2013. godine, danas se okuplja 44 člana iz privatnog, gospodarskog i civilnog sektora, javnog, zaboravila sam reći, i zapravo vrlo je bitno tu naglasiti da nijedna interesna skupina ne smije preći 50%. Znači, tu moramo imati ravnopravnost. Zapravo upravo iz tog razloga da se osigura ravnopravnost u donošenju odluka. Znači, da svi jednako mogu doprinijeti oblikovanju razvoja. Pojasnili ste nam kome pripada tih 44 dionika, nećete ih naravno nabrojati, ali malo možete da prođete koji su to rekli od najvažnijih dionika od tih 44 koje bi vi možda izdvojili. Pa evo zapravo jedinice lokalne samouprave, znači njih imamo 12 i zapravo uz to su dakle i članovi gospodarskog sektora koji su znači OPG-ovci s područja, dionička društva s ograničenom odgovornošću i tu su isto tako udruge uključene. Što se tiče dakle tih jedinica lokalne samouprave, znači one su uključene i znači mi pokrivamo to područje dakle na kojem su one i zapravo ti članovi sa toga područja, oni su zapravo ti koji nam se mogu javljati na natječaje i slično. Znači, ukoliko je neki OPG-ovac ili udruga se želi prijaviti na naš natječaj, ona mora biti s područja tih jedinica lokalne samouprave koji pokrivaju naše područje. Samo da malo pojasnimo, 12 lokalnih jedinica ima Ličko-senjska županija, ali Lag Lika ne pokriva to područje. Tako je, znači Lag Lika pokriva većinu područja Ličko-senjske županije, osim dakle Otočca i Novalje. Dakle sve ostale jedinice lokalne samouprave i imamo još Gračac iz Zadarske županije i Rakovicu iz Karlovačke županije. Dakle, skoro da je Lag Lika veći od Ličko-senjske županije. Zapravo veliko područje, gotovo 5000 km. Evo, prije nego što nam se Ivana malo odmori pa damo malo riječ Mili, možda da prođemo to jedno prošlo programsko razdoblje, rekli ste dakle od te godine osnutka 2014. do 2020. program ruralnog razvoja Republike Hrvatske, dakle za to razdoblje lokalna razvojna strategija Laga Lika, broj natječaja, iznos, broj odobrenih projekata, ne morate baš točno u brojku, ali evo, i koja je uopće vrijednost tih projekata? Da, evo znači u prošlom programskom razdoblju, znači računa se razdoblje 2014. do 2020. Plus prijelazno razdoblje 2020-2022. godina. Za raspisivanje natječaja znači za poljoprivredne gospodarstva, za infrastrukturu i za nepoljoprivredne djelatnosti mi smo tu imali oko 1.600.000 eura i ta sredstva su zapravo dodijeljena korisnicima kroz 7 lag natječaja. Znači 3 su bila namijenjena razvoju lokalne infrastrukture, 2 su bila namijenjena za male poljoprivrednike i mlade poljoprivrednike i po jedan je bio za male poljoprivrednike i nepoljoprivredne djelatnosti. Kroz te natječaje odobrili smo 51 projekt i zapravo mogu reći da su oni sad u završnoj fazi provedbe, dakle većina njih je provedena, ostalo ih je još nekoliko, oni će biti završeni do kraja ove godine i mogu reći zapravo da je većina sredstava utrošena sukladno namjeni, sukladno natječaju, tako da vjerujem da ćemo do kraja razdoblja to sve utrošiti. Kakav je bio interes? Jeste vi morali ljude vući za rukav ili se ljudi javljaju? Pa nije bilo potrebe, znači mi smo zapravo imali i više prijavljenih nego što smo imali sredstava. Dakle, tako da je bilo još sredstava, mogli smo zapravo još korisnika imati. Evo, malo ćemo Mile pustiti Ivan da odmori. Vi ste
koliko, par mjeseci, 2. Ma 2 mjeseca. Da ste predsjednik LAG-a, naslijedili ste tu funkciju od Danijela Tušaka, našeg poznatog gospodarstvenika. Sve je bilo u redu, nije to bila nekakva nasilna smjera. Nije jednostavno, gospodin Tušak, on je bio 3 mandata, ali tako? Da, 3 mandata. Možda je to čak i ja mislim još ranije bi izrazio želju da nije čak bio 3. mandat, ali nije bilo nekog ko bi se ti uhod, tako da je normalan prilaz vlasti, što bilo ništa neprijateljski. A inače ja kao ravnatelj razvojnog centra nekako mi je dosta bliska taj funkcija, jer ja otprije puno surađujem s LAG-om i na nekim drugim projektima i korisnici LAG-a su često puta članovi LAG-a su često puta korisnici razvojnog centra, tako da je to nekako već neka sinergija da sam se ja tu našao. A eto i razvojni centar je javna ustanova i on ide ispred javnog sektora, ali mi smo puno bliži tom nekom realnom sektoru, jer svi naši korisnici su poljoprivrednici, poduzetnici, pa eto to je nekako možda neki prirodni nastavak, eto kako sam ja postao sad predsjednik LAG-a. No baš sam to htio reći, neki logičan slijed da vi ispred razvojnog reći da srodno, recimo. Je, dosta su mi srodni, ali mislim LAG kao samo više pokriva taj ruralni dio, pogotovo OPG-ovaca, ali dobro, ima je tu gospodarstvenika klašnih, mi kao razvoj centar pokrivamo isto jedno i druge, tako da to stvarno je logično. Ovo što je Ivana malo prije spomenula, to možda nije dovoljno naglašeno, pa ja mislim da je LAG Lika jedini LAG koji pokriva 3 županije, tako da nije LAG nema koji pokriva 3 županije, pa to čisto da se da dojam koliko to veliko i bitno. I geografski smo jako svi dosta slični povezani, tako da to osim Otočca, nažalost Otočac nije u LAG Lika, eto ja ovim putem ih pozivam da možda promisle. Oni su Frankopani. Da, tako da. Idemo se da će se i oni. Da, ma dobro, mislim imaju svoj put tamo, ali eto, možda eto jedan put se vrate pod uličku kapu. Da, Mile, neka vaša možda vizija razvoja LAG-a Lika, je li to što ste i naslijedili i imate li vi nekakve možda... Pa dobro, ja sam nisam otišao u početak ovog programskog razdoblja, ipak je ovo sad dugo programsko razdoblje započelo. Jedan bitan natječaj je također započeo koji će Ivana kasnije spomenuti. Mislim, ovo sam kako ranije sam spomenuo, moje prirodno neki slijed je da tu jesam prisutan, pa eto sad sam preuzeo tu funkciju predsjednika. Ono što ja želim od LAG-a, svakako želim da se mi približimo što više gospodarstvenicima i OPG-ovcima. Želimo da što više radimo na preradi, to je isto jedno od glavnih ciljeva, i mladi, znači zadržavanje mladih. Na prerade mladi, to je nekakvi glavni moj fokus, kako u razvojnom centru, tako je i u LAG-u i tako sa uredom, kako najviše komuniciram da se moramo najviše tome posvetiti. A sve tome ćemo također raditi kroz ove naše natječaje koji ćemo još provoditi u nastavku ovoga programskog razdoblja. Evo, Ivana, ono što je aktualno, dakle, natječaj ulaganja u poljoprivrednu proizvodnju, on je zatvoren, u obradi je? Tako je, on je zatvoren, on je u obradi, evo imamo korisnika koji se raspituju u kojoj je to fazi, pa evo sad i to mogu reći zapravo. Primili smo veliki broj prijava, znači dobili smo 43 prijave, imamo otprilike oko 700.000 eura raspoloživo na toj intervenciji. I ranije ste me pitali za interes korisnika, evo zapravo interes je jako veliki jer prijavljeno je za 1.400.000 eura. Dakle, zatraženo je toliko sredstava. Obrada prijava je zapravo dosta kompleksna, veliki je broj prijava pa to malo sporije ide, ali evo uskoro ćemo zapravo kroz 11. mjesec za one korisnike koji imaju za koje ima potrebe poslaćemo zahtjeve za dopunu, tako da znaju da ćemo uskoro ih i kontaktirati za daljnje u obradu. Možda da malo pojasnimo našim gledateljima, dakle ta programska razdoblja su podijeljena, prvo je bilo 6 godina, ako smo rekli 14-20, ovo aktualno je od 2023. do 2027. Tu se uklapa i lokalna razvojna strategija, što je planirano još? Tako je. Kroz dakle, naredne godine do 2027. godine planiran je i dakle, natječaj za lokalnu infrastrukturu i kroz koji planiramo dodijeliti oko 900.000 eura. I isto tako planiran je natječaj za nepoljoprivredne djelatnosti, dakle to je za razvoj tradicijskih obrta, agroturizama,
nekih usluga u ruralnim područjima i slično, na kojem imamo oko 200.000 eura. Dakle, to je ono što je planirano do 2027. Vi imate, ako mogu tako reći, transparentnu internetsku stranicu, sve je jasno vidljivo što je u tijeku, što će biti, što je bilo, tako da vjerujem da korisnici uvijek rado posjete i stranicu, ali naravno i vaš ured koji je u Kicu u Gospiću. Da, tako je. Znači, mi smo zapravo dosta idemo transparentno sa svim. Objave idu i na web stranici i na Facebook stranici, tako da onaj tko je zainteresiran za praćenje nečega, dakle aktivnosti s kojima se bavimo, slobodno može zapratiti našu Facebook stranicu. Isto tako dostupni smo uvijek u uredu, tako da ukoliko je bilo kome potrebna neka informacija i telefonski i osobno dolaskom, tako da evo, na raspolaganju smo. A isto tako, znači, kad se pušta natječaj van, zapravo održavaju se radionice za korisnika, održavaju se po različitim jedinicama lokalne samouprave, da zapravo svi ti korisnici koji su zainteresirani mogu saznati informacije iz prve ruke. Mile, vi ste nam malo više reći o natječaju za intervenciju ulaganja u ruralnu infrastrukturu. Hoćemo reći točne brojke, dakle 311 i temeljne lokalne usluge za ruralno stanovništvo. Tu je raspisan poziv udrugama za iskaz interesa za prijavu na natječaj. Da, tu ima nekih oko 10.000 eura. Mi taj natječaj htjeli podijeliti u dva elementa. Jedan da se mogu biti prijavitelji javne ustanove, gradovi i općine, a drugi udruge. I sad trenutačno smo baš raspisali zajedno jedan poziv udrugama. To je ranije smo ih bili kontaktirali naše članove i neke, udruge koje su onako bliske nama. Sad smo pozvali sve udruge na području Laga da iskažu interes, da li imaju oni kapaciteta, da li imaju neke spremne projekte, u koja vrijednosti projekata, da uopće znamo i mi sam planirati koliko mi tih sredstava odvojili samo za udruge. Ali, to je onako dosta kompleksno i komplicirano i samim udrugama i nama uopće planirati, jer sve te neke usluge, to jest infrastruktura koju bi oni trebali raditi, treba se isfinancirati njihovih sredstava, a to nekad udrugama predstavlja problem, jel? Pa mi stvarno želimo maksimalno to iskomunicirati s njima prije nego to raspišemo taj poziv, da znamo uopće što možemo i prilagoditi njima, tako da, jer snaga tog Laga je, što je govorila Ivana na početka, to znači ide od dna prema gore. Znači ovdje možemo lokalno mi komunicirati puno jasnije što to lokalno treba tim lokalnim udrugama, lokalnim poduzetnicima i lokalnoj zajednici na kraju krajeva. Tako da Lag je jedna snaga i specifičnost naspram ovih nacionalnih nekih ili europskih fondova. Da li vi, jedno laičko pitanje, ako mogu tako reći, da li vi smijete ili da li možete pomagati udrugama ili, ne znam, ustanovama u izradi projekta konkretno? U izradi projekta konkretno ne, jer smo mi ti koji raspisujemo natječaj i oblikujemo ga i zapravo oni kad se prijave mi pregledavamo i odobravamo te natječaje. Dakle, to bi bio direktni sukob interesa i zapravo mi od strane ministarstva i agencije zapravo imamo zabranu toga poslovnog savjetovanja u tome smislu pisanja i ostaloga. Ali što se tiče dakle upućivanja u uvjete natječaja, dakle koje su prihvatljive aktivnosti, koji su prihvatljivi troškovi, tko su prihvatljivi korisnici, što je potrebno od dokumentacije, taj dio možemo iskomunicirati. Ali ovaj dio znači to je posao na konzultantima i samim korisnicima. Želite li još nešto vi nadopuniti, možda na ovaj spomenuti natječaj koji sam pitao Milu, ili možemo mi prijeći na razvoj nepoljoprivredne djelatnosti u ruralnim područjima? Pa evo, Mile je to rekao da brzo apsolviraš sve. Da. Nepoljoprivredne djelatnosti u ruralnim područjima, to nekako uvijek primijetio sam da ljudima kao da nije jasno što su to nepoljoprivredne djelatnosti u ruralnim područjima. Da. Pa zapravo ruralno područje i te ruralne aktivnosti je zapravo širok pojam. Znači to nije samo poljoprivreda, nego i upravo ovo što ćemo raspisivati natječaje i za infrastrukturu i za ove neke druge aktivnosti, tako da isto ovaj natječaj za nepoljoprivredne aktivnosti, znači to su ulaganja koja se ne odnose konkretno na poljoprivredne proizvode nego oni se odnose zapravo na razvoj turizma, razvoj ugostiteljskih djelatnosti, razvoj tradicijskih obrta, nekih usluga u ruralnim područjima kao što su usluge u šumarstvu, u veterinarstvu, neke poljoprivredne usluge, ne znam, obavljanje nekih uslužnih radova, na primjer s traktorom, s kombajnom, žetova ili slično. I zapravo tu isto tako spadaju i kušaonice, dakle gradnja tih objekata za svrhe turizma. I zapravo kod ove intervencije je bitno naglasiti znači da
nekako i uz ove druge dakle, aktivnosti, ali nekako najviše stavljamo naglasak na agroturizme. Dakle, obzirom da područje Like je poznato po svojim prirodnim ljepotama i bogatstvima i svemu ostalom, a obzirom isto tako da mi imamo veliki broj OPG-a. Prema popisu imamo oko 4400 OPG-a na području Laga i zapravo nam je neki cilj i želja povezati te, zapravo da ti OPG-ovci povežu i tu svoju poljoprivrednu proizvodnju sa ovim nekim turističkim djelatnostima da bi se zapravo razvijala ta agroturistička gospodarstva, da bi zapravo zaokružili cijelu tu ponudu i da bi zapravo taj jedan turist, posjetitelj kad dođe da zapravo može vidjeti Liku u malom u tome sve. Kakva je suradnja s drugim lagovima diljem Hrvatske? Evo, mi smo spomenuli Frankopan zbog Otočca, recimo u Karobagu je lokalna akcijska grupa u ribarstvu. Surađujete li i s tim lagovima i lagurima? Pa surađujemo, da, definitivno. Mislim, lagovi u Hrvatskoj su zapravo jako povezani. Mi uvijek imamo i zajedničke radionice i razmjenu znanja i evo, onako na dnevnoj razini se i čujemo i komentiramo situacije i kod obrade natječaja. Tako da mogu reći da smo mi zapravo jedna onako zajednica povezana, tako da odlično surađujemo. A vi ste surađivali s nekim lagovima izvan Hrvatske? Tako je, zapravo mi smo imali dosta interesa od stranih lagova za posjet našem području, upravo iz toga razloga, znači i prirodne ljepote i ponuda područja koju imamo i onda smo zapravo ugostili te lagove i pokazali im ono što mi imamo. Isto tako imali smo u prethodnom programskom razdoblju i projekte suradnje. Projekt suradnje to je bio sa lagovima iz Hrvatske. Znači tu smo imali lagove iz Slavonije i imali smo lag Vinodol. Bilo nas je 5 uključeno u taj projekt i zapravo slična priča će ići sad i u novom programskom razdoblju. Dakle, mimo ovih natječaja taj dio će biti za razvoj projekata suradnje, ali evo, tu priču razrađujemo pa će na vrijeme informacije ići van. Evo Ivana, vi ste pa praktički od početka Laga Lika u njemu. Ako biste mogli podvlačiti neku crtu, jeste li zadovoljni s tim što ste napravili, što radite? Da li bi moglo bolje? Evo tu je i predsjednik uredima, 3 zaposlenih. Ja mislim. 3 zaposlenih, da. Pa kako se kaže, uvijek može bolje, više, jače i sve to, ali u globalu smo zadovoljni i zapravo evo, sad idemo dalje razvijati i da je dosta administracije, da je dosta tih svih nekih zakonskih propisa, regulativa, svega što je potrebno pratiti je i nekada su korisnici isto tako nestrpljivi što možda to nešto duže traje i sve, ali evo, jednostavno to je sve nešto što mora proći da se zapravo dođe do krajnjeg rezultata. I zapravo sve ovo, evo i za prošlo programsko razdoblje što sam rekla, odobreni iznosi, povučena sredstva, zapravo mislim da su zapravo pokazatelj koji govori sam za sebe. Evo još oni osnovni administrativne stvari. Vi ste u Kicu, Gospić, broj telefona, mail na koji se ljudi mogu javiti ako smo sad nekoga baš zagolicali da se javi. Dakle, Kic Gospić, Budačka 12, broj telefona 053 658 468, mail lag-lika@lag-lika.hr. Evo Miro, vas smo možda zapostavili zato što ste Riško predsjednik, ali neka završna riječ pripadne vama. Dakle, planovi, vizija, budućnost, već ste spomenuli nešto o tome. Pa ja bih iskreno pozvao sve postojeće i buduće, pogotovo buduće mlade OPG-ovce da dođu u ured, da pitaju, da se raspitaju. Nekad možda ne može lak dati rješenje, ali može uputiti na neku drugu stvar. Kako Ivana spomenula, često puta je suradnja super i sa drugim jedinicama lokalne samouprave, ustanovama, pa i drugim lagovima i uvijek neka informacija se može dobiti. Tako da ja bih stvarno pozvao sviju i Ivan se to rekao i čitavom uredu i cure stvarno tako se ponašaju. Vrata ureda su uvijek otvorena svima i svi su uvijek dobro došli. Da, možda u startu to ne zvuči kao neka velika financijska sredstva, ali onome ko kreće, kako jesu. Ovisi, ima tu negdje dosta, na primjer, za nepoljoprivredne djelatnosti, to će stvarno biti dosta novaca, jer vjerojatno čekamo i ne previše prijava, nažalost, jer mi posebno tu voljeli da se javljaju ta izletišta, kušaone, to bi naše voljeli da fokus tome, pa ćemo vidjeti, ali možda ih mi ponukamo. Pa ja pozivam ovim putem stvarno da se informiraju ljude, dođu, evo ne znam, i razvojni centar često put ima neke radionce, prije nekoliko mjeseci smo radili jednu radioncu OPG-ova u Otočcu, baš zajedno LAG i razvojni centar, tako da
mislim, zato kažem, mi smo nekako prožeti i zajedno surađujemo od prije. Evo, Ivana rekla da su bili su s Poljske, Litve, Slavonije, su bili u posjetu Estonije, da. Svi oni su došli u ujedno razvojni centar posjetiti kako mi prerađujemo, tako da teško je nekoga Lika kogod je ogromna, ne velika, ali nas je malo i onda mi moramo zajedno surađivati jedno s drugim, tako da je to, jel? Da, uvijek mi je zanimljiv ovaj podatak, Ivana je rekla, mislim, 4000 i nešto OPG-ova. Skoro svaki 8. Ličan ima OPG. Pa, skoro. Da. Hvala vam lijepo. Hvala vam. Hvala vam.